dobio još jedan fantastičan prostor na kojem će se održavati brojne kulturne, društvene i znanstvene aktivnosti. Tako da vam od srca čestitam i na ovom projektu nevezano od naše današnje teme, a to je susret sa predstavnicima niza obalnih županija i našim dragim otočanima, kako bismo u praksi još jednom vidjeli koliko je naša vlada u proteklim godinama koja je usvojila i novi zakon o otocima i strategiju razvoja otoka i nacionalnu razvojnu strategiju koja je prepoznala važnost otoka u politici ravnomjernog razvoja, posebice integrirani teritorijalni program, koji bi nešto više sada rekao Šime, koji po prvi puta u jednoj financijskoj perspektivi fiksno alocira 150 milijuna eura za razvoj otoka. Dakle, mi smo promislili na temelju prvih 7 godina članstva u Europskoj uniji kako biti precizniji i učinkovitiji u ciljanoj potpori. Kao što smo za integrirano teritorijalno upravljanje koncipirali i tu mehanizam za središta svih hrvatskih županija i tamo alocirali 680 milijuna eura, ovdje smo 150 milijuna eura alocirali samo za otok. Naša je poanta bila da pomognemo onima koji u ukupnoj aktivnosti primjerice hrvatskog turizma pridonose jednu petinu. A vidjeli smo kakvi su bili rezultati prošle 2023. godine. I na posljednju molim župana Longina da preuzme sporazum o provedbi teritorijalne strategije Zadarske županije.